nagradu Veliko zlatno srce ove godine, kao što sam rekao, dobio je naš izbornik reprezentacije gospodin Zlatko Dalić i mi hrvatski branitelji. Kao da smo predosjećali što će se desiti, koliko će nam veselja i radosti čitavoj domovini, svim ljudima u Hrvatskoj i van Hrvatske donijeti te radosti i veselja naša nogometna reprezentacija s njime na čelu. Kako se u vrijeme Domovinskog rata svakim satom, svakim danom iščekivale vijesti sa bojišnice koja je bila diljem čitave Lijepe naše, tako i danas svi zajedno strepimo i očekujemo vijesti i očekujemo te utakmice u kojima nam Zlatko Dalić sa svojim dečkima nosi radost i veselje. Gospodin Zlatko Dalić posve zasluženo je dobio nagradu Veliko zlatno srce iz razloga pošto je jednostavan, jedan poput nas, jednostavno normalan čovjek koji sve svoje igrače koje je vodio do sada i sam kao igrač posjetio je, to moramo napomenuti i to javnost mora znati, vodio je u grad heroj, grad Vukovar. To mu hrvatski branitelji nikada neće zaboraviti. Bez obzira na daljnji rezultat, mi hrvatski branitelji smo ponosni što smo ove godine dodijelili nagradu Veliko zlatno srce gospodinu Daliću. Sretni smo što nas je doveo do ovdje gdje jesmo i sretni smo što je ovih dana, ova dva mjeseca ujedinio Hrvatsku kao što je bila ujedinjena na samom početku Domovinskog rata. Kao predsjednik sindikata branitelja i radnika Zagrebački Velesajam, da će Zagrebački Velesajam uskoro promijeniti svoje ruho. Postaće kulturno-sportski centar Novog Zagreba. S ovih prostora Zagrebačkog Velesajma kretalo se na bojišnice diljem Lijepe naše. Gotovo da nema brigade Hrvatske vojske, a da nekolicina nije kretala s ovih prostora u svoje brigade na ratišta. Nažalost, neki se nisu vratili svojim kućama. Nalazimo se ispred paviljona 6, koji je u vrijeme Domovinskog rata služio kao centar humanitarne pomoći. Iz ovog paviljona i s ovih prostora humanitarna pomoć dijelila se diljem Lijepe naše. Se nalazimo na mjestu gdje ćemo sagraditi i postaviti spomenik svima onima koji se nisu vratili svojim kućama. Moram naglasiti da se Udruga branitelja Domovinskog rata Zagrebački Velesajam u sve svoje aktivnosti vrlo aktivno bavi humanitarnim radom. Svake godine ovdje na Zagrebačkom Velesajmu organiziramo veliki humanitarni koncert Velesajam uz vas. Prikupljena sredstva namijenjena su za teško oboljele hrvatske branitelje. Na kraju vas pozivam kao naciju svjetskih prvaka na veliki humanitarni koncert koji će se održati u 12. mjesecu na Zagrebačkom Velesajmu.